Ja imam veliki pljesak za donačelnika općine Brinje, gospodina Josu Vukovića. Josu! Bravo Josu, živio! Dragi prijatelji, Hrvatska, braćo i sestre, i Jovo Rašković, kad je Saborova 91. godine ovdje u Srbu, mislio je da smo mi nejaki, da smo slabi, da će nas pomesti za par dana. Ali prevario se, grdno se prevario, pa 95. godine, kako je rekao pokojni predsjednik Tuđman, nisu uspjeli pokupiti sobom ni svoje prljave gaće. Tako, poručujemo i ovima preko, da nas ne izazivaju, da ne traže vraga, mi se nismo došli prijetiti ovdje, ali smo došli posvjedočiti da je ovo Hrvatsko i da će uvijek postati Hrvatsko. Ovdje je još jedna velika stvar i dobro za nas. Danas i najveći slijepac od Hrvata može znat da Ivo Josipović nije njegov predsjednik. On je predsjednik ovima ovamo, on nije naš predsjednik, jer da je naš predsjednik. Da je Ivo Josipović hrvatski predsjednik. Onda bi otišao u Bričevac se poklonit hrvatskim žrtvama četničkog klanja. Onda bi otišao u Brotio i Krnjevušu. Onda bi posjećiva hrvatska stratiška, a na Blajburg je došao ilegalno. Samo da nas zavara, a ne da istinski cijeni našu žrtvu. Ovdje lažu o bilo kakvom antifašističkom ustanku, pa i njihov pripadnik tog antifašističkog ustanka, nekadašnji Dule Bilandžić, mislim da je još i sadašnji, još nije umro, jedan put je nedjeljom u dva kod Ace Stankovića izjavio ovako, citiram Dušana Bilandžića, koji je rekao ovako: u Hrvatskoj 41. godine nije bilo niti fašizma, a onda niti antifašizma, nego borba za i protiv Hrvatske države. A veli, mene kao komunista nije zanimala nikakva Hrvatska država, mene je zanimala socijalistička internacionala. Njih je zanimala Sovjetska Jugoslavija, komuniste. Nikakve Hrvatske države, jer su se borili za nju, onda bi za nju bili. U cilju daljih laži, u cilju daljih laži, ti naši izrodi i slijepci su nagradili, na primjer, komandanta Riječkog korpusa Čada zato što nije razorio Rijeku. Pa ja pitam našeg jednog generala koji je iz JNA prešao k nama, pa dobro, ima li smisla nagrađivati 13. korpus ako smo mi Hrvati pobjednici? Pa da li je taj 13. korpus stvaran, da su ga ti naši antifašisti, rekao i tvoj čeća, među njima stvarali, da razore ili brani Rijeku? Pa reko, to bi bilo ista logika sada da ja 111. brigadu dajem počasti tebi ko zapovjedniku 113. brigade zato što nije razorila Hrvatsku. Pa zar su, je 111. stvarala da razara Hrvatsku? Pa zar je jedan više slijepac u Hrvatskoj ima kojem nije jasno da je nas napala ona vojska koja je stvorena 41. ovdje u Srbu i dalje? Ta nas je i 91. napala. Da li imamo još to kome poručivati? Da još ima i to kome to nije jasno? Ima takvi slijepaca, nažalost. Naša je povijest puna Mađarona, Talijanaša i tako, od Mađarona na Jugoslavene. Dragi prijatelji, mi moramo znati, nakon nama sa Srbima, naši najveći neprijatelji su oni koji se osjećaju Jugoslavenima, a zapravo potječu Hrvatima. E, na njih mi moramo djelovati da jedanput progledaju. Jer da je Ivo Josipović bio 91. ovdje, isto bi mu rezali glavu kao i našim ljudima, a sad je tamo među njima. Pa je li to pametno, čovjek? Zvali su me naši policajci, moji kolege bivši, svakodnevno. Koliko nas ide, koliko nas ima i kako smo organizirani. Ja pitam, pa dobro kolega, da vi pratite koliko četnika ide u Srbu? On stade, ne zna što će. Pa ne preti Hrvatskoj opasnost, onda mi sjedimo tamo boriti za Hrvatsku istinu, Hrvatsku državu. Sada ste, jeste li na strani sad oni koji je, tamo se ruši Hrvatska država. Ovo nije samo sebi simbol, ovo je simbol početak rušenja Hrvatske države, ako mi dozvolimo. Opet ćemo biti izbjeglice od Andrija do Australije, ali to i mi nećemo dozvoliti. Ne damo Hrvatsku, ne damo Hrvatsku! Ne damo Hrvatsku, ne damo Hrvatsku, ne damo Hrvatsku, ne damo Hrvatsku.
vidim kako nas osiguravaju naši specijalci. Poručujem, braćo specijalci, braćo Hrvati, ko je puca na vas, da li mi ili oni gore koji dižu spomeni? Je, ali neka znaju, kad dođe odsutni trenutak, morate znati na koju ćete stranu pušku okrenuti, ako od toga dođe. Mi to ne izazivamo, ali nećemo dozvoliti u Hrvatskoj ovakve stvari. I da vas više ne zaboravim, braćo, Bog i Hrvati, nećemo im dati. Ono što oni misle, ni Ivo Josipović, ni Milorad Pupovac, Ivo Josipović se da navući na velikosrpskog šovinista Pupovca da ga voda ko psa na lancu.